Vapno, to jest kalcij, vjerovatno je tvorivo koje se količinski gledano u ekogospodarstvima kupuje više nego li i jedno drugo. Kalcij se iz tla gubi iznošenjem poljoprivrednih proizvoda i erozijom, a značajan je i gubitak ispiranjem u niže slojeve tla. Uza sve ovo treba dodati i još jednu činjenicu kojoj se za sada još uvijek ni pridaje dovoljna pozornost, a riječ je naime o zakiseljavanju tla uslijed upotrebe mineralnih gnojiva te utjecaja kiselih kiša. Naime, voda koja danas ulazi u tlo putem padavina ima izuzetno kiselu reakciju i stoga negativno djeluje na kiselost tla. Stoga gnojidba kalcijem, takozvana kalcifikacija, predstavlja sve važniji agrotehnički zahvat. Koliko često i u kojim količinama tlu treba dodavati vapno ovisi o vrsti tla, kulturama koje uzgajamo te stupnju ispiranja kalcija u donje dijelove tla. Ispiranje kalcija ovisi o teksturi tla, padavinama, količini dušika u tlu te kulturi koju uzgajamo. Ipak prije svake kalcifikacije poželjno je obaviti analizu tla i provjeriti stvarno stanje vapna u tlu. Uz ovakvu analizu obično se dobije i uputstvo u kojem se savjetuje koliko i čime gnojiti. Iz tog razloga uvijek trebate provjeriti pH svog vrtnog tla prije primjene gnojidbe vapnom. Da biste to učinili, možete uzeti uzorke tla i poslati ih u specijalizirani laboratorij i istovremeno dobiti precizne preporuke za gnojivo, ali test možete provesti i kod kuće jer postoje specijalni setovi za provjeru kalcija koji su dostupni u specijaliziranim prodavnicama koje možete koristiti čak i bez osnovnog kemijskog znanja. Međutim, nedostatak kućne upotrebe tih testova je taj što nećete dobiti preporuke za gnojidbu niti za dodavanje kalcija jer umjesto toga sami morate izračunati tačnu količinu vapna koju trebate dodati. Analizu tla smo uradili za naše malinjake i upravo kako to izgleda možete pogledati u ovoj analizi koju su nam poslali iz instituta. Ovdje vidite rezultate koji pokazuju pH vrijednost tla kao i sadržaj hranjivih tvari, kalcij, dušik, to jest azot, fosfor i kalij. A budući da malina uspijeva u tlu sa pH vrijednosti od 5,5 do 7, potrebno je odraditi popravak pH vrijednosti. Ovi brojevi pokazuju da je tlo previše kiselo, a budući da fali kalcija, najjednostavnije je popraviti tlo sa vapnom. Po ovoj analizi potrebno je izvršiti prihranu kalcij nitratom u količini od 50 kg po dunumu. Ova analiza također je pokazala i manjak fosfora koji je jako bitan za uspješnu proizvodnju maline. Te ćemo dodati mineralno gnojivo sa većim udjelom fosfora. Ovo vam je najbolji primjer koliko je neophodna analiza zemljišta za proizvodnju bilo kojeg voća i povrća. Isplati se uraditi ovakvu analizu jer vam detaljno objasne koliko čega je potrebno da dodate, a čega u zemljištu imate viška. A video o pravilnom uzimanju uzorka za analizu imate na našem kanalu. Mahovina voli kiselo tlo. Ako na travnjaku imate puno mahovine, to je siguran znak da je vaše tlo kiselo. Vrtna vapna ovdje pružaju lijek, jer su alkalna i stoga povećavaju pH vrijednost u tlu. Najbolje je vapno primijeniti u proljeće. Pored mahovine postoje još neke biljke koje pokazuju da imate kiselo tlo, a to je zečja djetelina, poljska kamilica, poljska preslica, mačuhica, drvena kiselica i tratinčica. A biljke koje vole vapno su vilino oko, kopriva, maslačak, konjsko kopito, adonis, cikorija i zvončić. Žuto lišće, osušeni vrhovi izbojaka ili smećkaste mrlje na plodovima, to su sve simptomi nedostatka kalcija koji često ukazuju na pretjerano zakiseljena tla. Ali ne samo zato što se ti fenomeni javljaju i kod pretapanja ili općeg nedostatka hranjivih sastojaka, na primjer zbog nedovoljne gnojidbe, jer zbog nedostatka vapna, to jest prevelike kiselosti, biljke ne mogu kvalitetno apsorbirati hranjive tvari.
Pojava vršne truleži ploda najčešće nastaje upravo zbog nedostatka kalcija. Iako vi redovno dodajete hranjiva sa kalcijem, biljka neće moći da apsorbira potrebne tvari ukoliko se nalazi u kiselom tlu. U ekološkoj poljoprivredi preporučuje se upotreba vapna u upola, odnosno i do 70% manjim količinama od onih koje se inače primjenjuju na konvencionalnim gospodarstvima. Dva su razloga ovakvoj praksi. Prvo, što ekogospodarstva ne upotrebljavaju mineralna gnojiva, koje sama po sebi zakiseljuju tlo, a drugo, što redovna upotreba organskog gnoja također u znatnoj mjeri koriguje kiselost tla. Upravo zbog toga ne iznenađuje da je pH vrijednost, to jest kiselost tla na ekogospodarstvima često puta viša za pola ili 1 pH jedinicu negoli istog tla na susjednim konvencionalnim gospodarstvima. U osnovi vapno je oblik kemijskog elementa kalcija, koji je jedan od najvažnijih mineralnih gradivnih blokova ljudi, životinja, pa naravno i biljaka. U prirodi se kalcij javlja u raznim vrstama, stijenama i sedimentima, uglavnom u obliku kalcijevog karbonata. Ova je sirovina također osnova većine vapnenih gnojiva. Svako tlo prirodno ima različitu pH vrijednost, koja je mjera količine vodika prisutnog u tlu. Vrijednost pH prikazuje se na skali između 0 i 14, a neutralno tlo ima vrijednost 7. Kisela tla su ispod 7, a alkalna, koja se nazivaju i osnovnima, oni su iznad 7. Većina biljaka najbolje uspijeva s vrijednostima između 6 i 7. Iako naravno postoje i izraženi ljubitelji kiselina, to su močvarne biljke ili biljke pijeska. Biljke u tom pogledu imaju svoje sklonosti koje treba uzeti u obzir prilikom odabira mjesta kao i gnojidbe i vapnenja. Ukoliko je pH tla previše kisel, to ima brojne nedostatke za biljke. Prvi nedostatak je dostupnost hranjivih sastojaka. Biljke ne mogu apsorbirati vitalne hranjive sastojke kao što su dušik, fosfor i kalij u kiselom tlu. I tu se javlja inhibicija rasta. Drugi nedostatak jeste djelatnost mikroorganizama. Bakterije i gljivice ne mogu razgraditi organske tvari u kiselim uvjetima tla, tako da se hranjivi ciklus u tlu razgrađuje. Još jedan nedostatak je što pri niskim pH vrijednostima aluminij se otapa, što ograničava rast korijena, a time je i dostupnost hranjivih sastojaka i vode biljkama. Dodavanjem vapna, to jest vapljenjem, se suprotstavljate zakiseljavanju tla, a time i simptomima nedostatka vapna. Vapno je učinkovito sredstvo za poboljšanje tla jer biljke opskrbljuje kalcijem, a ujedno i druge hranjive tvari su dostupne u tlu. Istodobno dolazi do povećanja pH vrijednosti u tlu, tako da vapljenjem možete da se suprotstavite zakiseljavanju. Koje su to prednosti vapna? Vapno podiže pH tla i neutralizira kiselinu, opskrbljuje biljke kalcijem, poboljšava dostupnost hranjivih sastojaka te poboljšava strukturu tla i stvara fino mrvičasto tlo. Ovo je važno za održavanje biljaka u zemlji i njihovo unošenje hranjivih sastojaka. Vapno također promiče aktivnost organizama u tlu, jača otpornost biljaka na bolesti i otežava rast mnogih korova i mahovine koji vole kisela tla. Međutim, vapno ima i svoje nedostatke. Ona se javljaju pri nepravilnoj ili pretjeranoj upotrebi sredstva, što dovodi do bržeg raspadanja humusnog sloja, što u početku čini dostupnim više hranjivih tvari, ali dugoročno ono ispira zemlju.
Vapno treba nanositi rano u proljeće ili u jesen, pri čemu je ipak poželjnija jesen. Sporo djelujuće vapneno gnojivo tada ima dovoljno vremena tijekom zimskih mjeseci da razvije svoj učinak. Napokon u proljeće svojim biljkama dajete početno gnojivo, što dovodi do zdravijeg i bržeg rasta zbog bolje dostupnosti. Nikada ne primjenjujte vapneno gnojivo istodobno sa dušičnim gnojivima jer to smanjuje sadržaj dušika. Obratite pažnju na široku i ravnomjernu distribuciju vapna. Vapno se sastoji od 3 hemijska elementa: kalcij, ugljik i kisik. U pravilu, biljke u pretjerano kiselom tlu i onako ne mogu apsorbirati nikakve hranjive sastojke, pa bi se nakon dodavanja vapna gnojidba trebala odvijati u razmaku od nekoliko sedmica. Vapno je dostupno u trgovinama pod vrlo različitim imenima, ali više ili manje slični osnovni sastojci skriveni su iza različitih marki. Najbolje je koristiti vapneno gnojivo koje se dobiva iz prirodnih naslaga vapna. Vapno ne smije imati udio magnezija veći od 10% jer može doći do zasićenja tla. Da li su vapneno brašno i vapno u granulama ista stvar? Vapno je čisti kalcijev karbonat koji je ponekad obogaćen magnezijem. U međuvremenu ovo brašno upravo je ono što naziv sugerira, fino mljevena stijena. Ovo je više ili manje vapneno ovisno o vrsti stijene, ali sadrži i niz drugih minerala i elemenata u tragovima. Iz tog se razloga teško može predozirati sa ovim vapnenim brašnom, dok gnojidba vrtnim vapnom u granulama mora biti precizno izmjerena, jer pretjerana gnojidba može imati drastične posljedice na plodnost tla, tako da morate provjeriti u uputama na određenom vapnu koje koristite. pH vrijednost tla nije statična i na nju se može utjecati kako povoljno, tako i nepovoljno. Košnja travnjaka i berba povrća prirodno dovode do usporenog zakiseljavanja kojim se mora suprotstaviti ciljanim vapnjenjem. Pretjerana gnojidba tla gnojivima na osnovi dušika također dovodi do zakiseljavanja.